Čini se da pritisak nigerske vojne hunte na francuske diplomate i vojnike ne popušta. Tisuće pristaša vojnog udara izašle su na ulice ispred francuskog veleposlanstva i vojne baze u Nijameju. Jedni su nosili nigerske, a drugi zastave zemalja koje smatraju prijateljskim. Između njih i vojne baze, u kojoj se pretpostavlja da su smještene stotine francuskih vojnika, raspoređeni su nigerski vojnici i policajci. Niger ne pripada Francuskoj. Rekli smo im da odu. Oni su odbili. Šta sad planiraju? Kao građani Nigera ne želimo Francuze ovdje. U svojoj zemlji mogu raditi šta hoće, ali ovdje ne. Ova vojna baza povezana je s međunarodnom zračnom lukom. Ako francuska vojska i veleposlanik ne napuste zemlju, očekuju se novi prosvjedi idućih dana i tjedana. Procjenjuje se da je ovdje 1500 francuskih vojnika i pristaše udara žele da odu. Netrpeljivost prema Francuskoj u porastu je otkad je vojna hunta od veleposlanika zatražila da napusti Niger. Ministarstvo vanjskih poslova Francuske poručilo je kako vojna uprava nema ovlasti da protjeruje njihove diplomate. Organizatori prosvjeda kažu kako su njihovu zemlju predugo uzimali zdravo za gotovo. Želimo dobro partnerstvo s Francuskom, partnerstvo u kojem ćemo svi biti na dobitku. To je strategija koju tražimo. Rok zadan francuskim vojnicima 2. rujna isteče za nekoliko dana. Organizatori prosvjeda poručuju kako će se nastaviti okupljati dok posljednji francuski vojnik ne napusti zemlju. Nadaju se kako će zahtjev da im se prekine opskrba ubrzati odlazak nekadašnje kolonijalne sile.